Ne možemo posjetiti baku, ali ipak viđamo. Ne možemo ići na igralište, ali se ipak igramo. Ne možemo ići u školu, ali ipak učimo. Ne možemo ići na trening, ali ipak vježbamo. Došlo je vrijeme kada puno toga možemo, iako smo razdvojeni. Jer imamo način da ostanemo povezani. A1. Razdvojeni, ali povezani.